Pozdrav svima u DUTV, evo iz Hamburga se javljam uživo nakon završenog Ironmana, najzahtjevnije utrke na svijetu, 3,8 km plivanja, 180 km bicikle i 42 km trčanja, sve sam odradio u 10 sati i 25 minuta, jučer malo vremenska uvjeti nisu baš bili išli u korist, ali uspješno završeno, pogotovo plivanje i bicikla, trčanje se više preživljavao na kraju nego trčao, ali jako sam zadovoljan rezultatom. I eto, motiviralo me to da završim taj Ironman, to nakon svih odrađenih triatlona, raznih disciplina, distanci i tako dalje, ovo je bila sigurno moja jedna velika životna želja da to završim. Sljedeći na redu je Boston maraton za 40 dana, točnije 11. listopada u Bostonu. Time ću finalizirati svoju listu svjetskih maratona. Šesti maraton Boston će biti ujedno i šest zvjezdica, to jest medalja sa šest zvjezdica koja će biti prva u Dubrovniku. Tako